program u vezi ovog golfa, pitanje je imamo prijedno. Dakle, imamo zakon kakav imamo koji bi trebalo maknuti, a ako se on već ne makne zbog različitih interesa kakvi već jesu, treba ga korigirati. Treba ići mislim logikom na način, ok, imaš, gradiš jedno igralište, gradiš dva igrališta. Zna se koliko igrača dnevno može biti na igralištu, zna se koliko se godišnje može koristiti golf igralište, zna se koliko je vremenski pogoda i nepogoda godišnji. Izvolite napraviti ležajeva prema broju igrača puta 4, to je njihova obitelj koju dovode, i onda povećajte to za 10% i neka to bude plafon onoga što će ograničavati građevinsku mafiju koja na ovaj način pokušava nešto ušićariti. To je mislim jedno elegantno rješenje gdje bi se trebalo boriti. Sad ja ne znam da li je to već riješeno u zakonu ili nije, ali to je recimo jedan od prijedloga. Druga stvar, što ovaj gospodar govorio u vezi njihovih metoda, ima neke informacije da ulaze u institucije grada gdje se nude financiranje i subfinanciranje pojedinih projekata. To je jedan od primjera. Treća stvar, ako samo pogledate to da na prošloj javnoj raspravi uopće nije bilo govora o studiju utjecaja na okoliš. Sramota da uopće nisu izišli s njom van. Velika je greška da lokalna zajednica, odnosno da grad nije bio taj koji naručio studiju utjecaja na okoliš, a na kraju odnio račun investitoru da on plati tu studiju utjecaja na okoliš, jer danas imate puno ovih privatnih tvrtki koji se bave izradom studija utjecaja na okoliš, oni uzmu pod izvođače i dobiju podatke koji su im potrebni, a kasnije ih mogu frizirati na način kako žele. Sudjelovao sam u nekim mandatima. Tako da to su stvari gdje se još može igrati. Ovo što ste vi kazali da ćemo napustiti grad, hoćemo ili ćemo nositi kacige na glavi jer će loptice padati put grada, pa ćemo se morati čuvati. I još jedna stvar, nadam se da je dovoljno Dubrovčana gledalo prošle reportere gdje je Donald Trump pokušao i pokušava graditi golf igralište u Škotskoj, mislim, tamo se lijepo vidi kako taj kapital ruje. Tako da možemo očekivati sličnu stvar.